Dobar dan, poštovani gledatelji. Nakon jučerašnjeg izbornog trijumfa Andreja Plenkovića i njegovog tima, u studiju Večernjeg lista razgovaramo s novo izabranim zamjenikom predsjednika HDZ-a, ministrom branitelja Tomom Medvedom. Gospodine Medved, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, prije svega da vam čestitamo na dobrom izbornom rezultatu. Recite mi, je li vas iznenadila ovakva premoćna pobjeda samog tima i vas osobno i, vi, i vaš rezultat je daleko bolji od vašeg protukandidata Ivana Pena? Ne, nije me iznenadio. Što više, dakle, svo vrijeme kad smo provodili kampanju i kad smo komunicirali, uvjeravali smo, dakle, da je naš program Odvažno za Hrvatsku ozbiljan program, da je u njemu sažeto sve ono što je najbitnije za perspektivu države, da je on baziran i oslonjen na postignuća koja imamo u protekle 3,5 godine mandata ove vlade. Isto tako da je naš tim Odvažno za Hrvatsku na čelu s Andrejem Plenkovićem strukturiran tako da smo sposobni, spremni odgovarati, odnosno preuzeti nastavak odgovornosti prema državi, odnosno realizirati sve te programe koje smo si zaplanirali i odgovoriti na očekivanja građana. I utoliko, dakle, obzirom da smo obišli sve županije, sve županijske odbore, obavili jako puno razgovora sa našim članstvom, dakle, bili smo sigurni da će rezultat biti ovakav kakav je jučer bio. Opozicija, odnosno oponentska opcija za promjene je gradila kampanju na tezi da je HDZ pod Plenkovićevim vodstvom skrenuo ulijevo, da se treba vratiti svojim tradicionalnim biračima. Znači li ovakav vrlo uvjerljiv uspjeh Plenkovića i cijelog njegovog tima da će HDZ zapravo nastaviti jednaku politiku kakvu je vodio do sad? Hoće li tu ipak biti nekakvih promjena u oči parlamentarnih izbora? Pa i to je jedno od pitanja koje smo učestalo komunicirali, dakle, svjetonazorski pozicioniranje Hrvatske demokratske zajednice danas zaista je stranka na onoj poziciji gdje ju je utemeljio i postavio naš utemeljitelj, prvi predsjednik dr. Franjo Tuđman. Da, tim alternative je pokušao usmjeravati članstvo prema nekim pitanjima koja nisu očito prepoznata kao bitna od strane članstva Hrvatske demokratske zajednice. Poznavajući naše članstvo, svo vrijeme sam vrlo jasno komunicirao da vjerujem u članstvo, jer naše članstvo je vrlo ozbiljno, odgovorno i kada dođe na biračko mjesto, tada potpuno racionalno i svjesno zaokružuje svoje kandidate i to se jučer dogodilo. Dakle, pokazalo se da sve te mantre koje su konstantno naglašavane kao nekakvi strahovi, da kod članstva nije prepoznato kao takvo. Što više, članstvo je prepoznalo upravo one vrijednosne sudove, odnosno program i ljude na način kako su zaokružili na izborima. Nažalost, moramo konstatirati, bilo je svojevrsnog prekomjernog granatiranja, odnosno korištenja arsenala koje baš i nije primjereno za unutarstranačke izbore. Svo vrijeme kampanje smo na to ukazivali, pa čak i prije same kampanje, duži period, određene kolege su išle na taj način, nasrtale na vodstvo stranke, na vladu, i pokazalo se u konačnici na koji način je to članstvo vrednovalo, ukazujući puno povjerenje plebiscitarno Andreju Plenkoviću i cijelom našem timu Odvažno za Hrvatsku. Dakle, članstvu se logično nije svidjelo što se u stranci i u javnosti, zapravo i pred očima javnosti pokazala određena pukotina. Izgledalo je kao da postoje dva HDZ-a. Poražena struja, odnosno neki kandidati koji nisu uspjeli proći na ovim izborima, i sada i dalje govore da zapravo namjeravaju i dalje govoriti javno i jasno što je u stranci dobro, a što nije, koja je politika dobra, a koja nije. Mogu li se očekivati nekakve sankcije za eventualno soliranje ukoliko se to nastavi?
Pa moramo biti potpuno jasni, u demokratskom društvu i Hrvatska demokratska zajednica je predvodnica demokratskih procesa, pa u konačnici moramo se osvrnuti na to na koji način su organizirani ovi izbori. Po prvi puta ovako složeni model izbora, jedan član, jedan glas za 6 ključnih ljudi u stranci, vrlo složen oblik izbora, ali demokratski postignuća kakva još do sad u Hrvatskoj nismo imali. Do odnosa prema svome članstvu. I ovdje ako je pitanje na koji način će se postupati prema kolegama koji su bili protukandidati kao tim alternativno za HDZ, o tome će odlučiti tijela stranke. Dakle, sva ona postupanja koja su u skladu sa statutom i, ispričavam se, i ukoliko dakle osoba poštuje smjer koji se postavlja od strane predsjednika stranke, predsjedništva stranke, poziv je svim članovima da pratimo u jednom smjeru i podržavamo taj program. S druge strane, ukoliko imamo ideja koje nisu na tom tragu ili pristupa koji odstupa od takvog koncepta, očekuje se da se o tome raspravlja i komunicira na tijelima stranke, a ne u javnosti. Upravo kako bi se izbjegao ovakav oblik, kao što ste i vi malo prije spomenuli, nemoguće je, nemamo dva HDZ-a. Dakle, imamo jednu Hrvatsku demokratsku zajednicu, snažnu, sa jasnim ciljevima, sa vrlo jasnom vizijom koju podupiru svi njeni članovi u istom smjeru. I to je ono što je bitno. Recite, ipak, s obzirom na sve što se dogodilo kroz kampanju, očekujete li možda nekakvo osipanje? Očekujete li odlazak nekih ljudi iz HDZ-a? Je li to moguće? Uvijek je to moguće, ali ja to ne želim zazivati. Što više, dakle, poziv je svima da se okupimo sa jedinstvenim ciljem. Komunicirali smo da će Hrvatska demokratska zajednica nakon ovih unutarstranačkih izbora izaći još snažnija i da ćemo odmah nakon izbora započeti pripreme za parlamentarne izbore. I to očekujem od svih njenih članova. Ukoliko se dogodi suprotno, recimo gospodin Penava, vaš dojučerašnji protukandidat, vukovarski gradonačelnik, ističe sinoć u statusu na Facebooku da je u Vukovaru dobio više od 86% glasova i da ga to obvezuje da ustraje na svom putu. Kako tumačite tu izjavu? Je li to nekakva najava soliranja, odlaska, pokušaja s nekim drugim opcijama možda? Pa to je pitanje za gospodina Penavu. Ja ne želim prejudicirati što je on želio time kazati. Moj poziv je dakle da se usmjerimo svi u istom pravcu, da ideje koje su usmjerene ka boljitku rada stranke, ka postizanju ciljeva, komuniciramo i o njima raspravljamo unutar tijela Hrvatske demokratske zajednice. A ukoliko gospodin Penava drugačije odluči, to će biti njegova odluka. Hoće li to biti gubitak za HDZ? Mi sada imamo nove opcije koje se stvaraju desno od vaše stranke. Ukoliko neko od njih ode prema, recimo, Škorinoj opciji, koliko će to koštati HDZ, posebno na lokalnim izborima sljedeće godine? Za biti ili ostati član Hrvatske demokratske zajednice uz onaj obveznu poštivanje statutarnih odredbi je i dragovoljnost. Dakle, nećemo zasigurno nikog na silu držati kao člana. Ukoliko se neki od članova ne vidi unutar Hrvatske demokratske zajednice, demokratsko je pravo otići u neku drugu stranku. To je njegova, odnosno njihova, ukoliko ih bude više, odluka. Moj je poziv svima, nakon ove prve faze, odnosno prvog dijela provedenih unutarstranačkih izbora za 6 ključnih osoba u predsjedništvu, usmjeriti se ka bitnom, a to su programska područja, to su konkretni ciljevi i to je, naglašavam, priprema za parlamentarne izbore koji slijede, a ukoliko bude drugačijih postupanja, ukoliko bude izlaska iz Hrvatske demokratske zajednice, to će biti njihove odluke. Sad je provedeni su izbori za prvih 6 funkcija. Po statutu bi se trebali u sljedećem razdoblju birati i čelnici županijskih i lokalnih organizacija stranke, a iza toga bi se trebao održati i izborni sabor na kojem bi se popunilo predsjedništvo do kraja. S obzirom na koronavirus,
čini se da ipak izbori neće ići po planu. Mene zanima, dakle, danas će se sastati tijela, središnja tijela HDZ-a i govorit će se o tom problemu. Zanima me hoće li osim skupština lokalnih i županijskih organizacija biti odgođeni i izravni izbori za čelnike tih organizacija? Vodeći računa o svim rizicima koje nosi epidemija koronavirusa, danas će upravo na predsjedništvu i na nacionalnom vijeću biti raspravljeno to pitanje i ja očekujem da će biti donešena odluka vezano za odgodu procesa i jednog i drugog izbora, i izravnih i delegatskih. Obzirom na zaista preporuke koje nam upućuje stožer civilne zaštite, moramo biti svjesni rizika koje nosi sa sobom svaki oblik okupljanja i stoga tijela stranke će danas, ja vjerujem, donijeti odgovarajuću odluku da se ti izbori do daljnjeg, dakle dok se ne stvore uvjeti za normalno održavanje izbora, mogu provesti da se odgode. Dakle, mi logično ne znamo kada će se oni dogoditi jer ne znamo kako će se razvijati situacija s upravo epidemijom. Tako. Nadamo se najboljem, naravno. Ali ukoliko se ipak protegne ta cijela kriza, može li se dogoditi da HDZ iziđe na parlamentarne izbore bez do kraja izabranog vodstva? Dakle, vrijeme koje je pred nama, ja vjerujem da je i naša javnost potpuno svjesna svih mogućih posljedica ove sigurnosne krize koju nosi ovaj virus. Poduzeli smo sve u preventivnom djelovanju. I dalje nastavljamo i čitav niz mjera je u pripremi koji je vezan za tu krizu i ona će zapravo diktirati njen intenzitet i njene posljedice će diktirati sve ove daljnje procese. Dakle, vodimo računa o tome da je zdravlje naših građana na prvome mjestu i da ćemo sve usmjeriti u tom pravcu, a u skladu s tim i sama dinamika nastavka kako unutar stranačkih izbora, tako i sve druge radnje i aktivnosti koje će se dešavati u narednom periodu. Ja ne želim nagađati što će se i u kojem vremenskom periodu događati. Dakle, skoncentrirani smo na konkretne mjere koje provodimo sada i neke naredne mjere koje bi uslijedile ukoliko bi taj virus imao posljedično veći utjecaj na naše građane. Vratit ćemo se i na ono što vlada radi sada u prevenciji krize, ali još se malo zadržimo na ovom dijelu oko unutarstranačkih izbora u HDZ-u. Dakle, postoji mogućnost da HDZ s krnjim vodstvom, odnosno krnjim vodstvom, dakle samo s dijelom izabranim vodstvom, ode i u pripremu za parlamentarne izbore, pa i na same parlamentarne izbore. Hoće li takvo vodstvo imati legitimitet? Dakle, mogu li se tu dogoditi nekakve poteškoće u funkcioniranju stranke? Ne, ni na koji način i ne možemo govoriti o krnjem vodstvu. Dakle, o predsjedništvo koje je jučer izabrano ima potpuni legitimitet. Što se tiče svih drugih procesa, dakle mi imamo županijske predsjednike koji imaju aktualni aktivni mandat i sve do novih izbora oni ostaju na tim pozicijama. Dakle, po dubini Hrvatska demokratska zajednica je iznimno kvalitetno ustrojena i ona funkcionira, a ovaj tehnički oblik provedbe izbora ne ovisi ni o čemu drugom osim naglašavam okolnosti uslijed kojih se ona provodi, a to je pitanje epidemije koronavirusa. I čim se za to stvore uvjeti, izbori će se provesti. Jučer ste imali i sanitarne mjere na biralištima. Koliko su ih se ljudi pridržavali? Pa ja se zaista zahvaljujem i čestitam biračkim odborima na organiziranju svih tih mjera. U potpunosti smo se pridržavali preporuka stožera. I ljudi su vrlo ozbiljno shvatili moguće rizike, poštivali su sve te mjere koje su tamo postavljene. Od broja ljudi koji su u jednom trenutku bili nazočni na samom biračkom mjestu do svih onih higijenskih mjera koje su bile osigurane, odnosno koje su propisane. I stoga nije bilo niti malo jednostavno organizirati izbore, ali oni su provedeni sve u skladu sa preporukama koje smo dobili od stožera civilne zaštite. Na te izbore jučer je izišlo
čini mi se, oko 65.000 članova. To je iznad onoga što se neslužbeno spominjalo kao očekivani odaziv. Je li vas iznenadio tako visok odaziv, posebno u, odnosno viši od očekivanog, posebno u doba korone? Nije me iznenadio, dakle, ali i ovdje možemo govoriti o tim raznim kalkulacijama koje su bile uslijed kampanje. Dakle, oni su očekivani, što više da nije bilo korone, oni bi bili još i veći. Dakle, to govori o ozbiljnosti i odgovornosti članova Hrvatske demokratske zajednice kad provodimo ove procese, a vezane za izbor tijela svoje stranke. Dakle, ljudi su vrlo jasno dali do znanja da žele participirati u demokratskom procesu izbora svojih predstavnika, odnosno izbora ključnih ljudi u vrhu Hrvatske demokratske zajednice. Ja im čestitam na tome. Kao što su prepoznali program, kao što su prepoznali ovaj tim, isto tako zahvaljujem i čestitam na njihovom izlasku. Iako su, nažalost, ovi uvjeti vezani za koronavirus otežavali samu organizaciju, ali ništa nas ne može omesti u provedbi onih programa, odnosno aktivnosti koje zaplaniramo. I recite ovoga još za kraj, je li možda ova kriza i način na koji se vlada nosi s njom, a koji je podupire, čini mi se, dosta građana, pa pretpostavljam i članovi HDZ-a, je li zapravo pomogao Andreju Plenkoviću i vašem timu da ostvare i nešto bolji rezultat nego što bi bez da je kriza? Pa ja želim ovdje podsjetiti se kratko na procese koji su uslijedili prije 4 godine, odnosno 3,5 ili 4, a oni su vezani za uspostavu i ustroj koncepta domovinske sigurnosti. Naime, dugi niz godina smo razvijali sami koncept upozoravajući na mogućnosti sličnih kriza. I ova koronavirus kriza je pokazatelj i opravdanost svih onih mjera koje smo ranije predvidjeli. I to čine odgovorni ljudi na odgovornim dužnostima, a to je predviđanje mogućih kriza i organiziranje sustava kao odgovor na te krize. I to se sada u praksi može vidjeti vrlo jasno, da su jasno definirane nadležnosti, da dužnosnici koji su na tim konkretnim dužnostima koje su vezane za nadležnosti oko konkretnih pitanja vrlo odgovorno jasno rade svoj posao, vrlo odgovorno i jasno komuniciraju sa javnosti kako bi se izbjegao svaki oblik moguće panike i predviđaju po koracima ono što bi moglo uslijediti. Dakle, ovo je pokazatelj odgovornog pristupa odgovorne vlade prema riziku, odnosno sigurnosnom riziku. Nemojmo zanemariti činjenicu da imamo kontinuirano i migrantsku krizu, dakle pokušaj ilegalnih prijelaza granice, i da se svo vrijeme paralelno s tim hrvatska policija uspješno nosi s tim izazovom. Dakle, dva sigurnosna izazova u istom trenutku, ali uspješno se nosimo sa njima. I to je pokazatelj odlučnosti i odgovornosti ove vlade. A da u isto to vrijeme nije zanemaren niti jedan drugi sektor. Dakle, da smo svi u potpori tih resora koji su nositelji tih procesa, da ćemo biti u potpori i u narednim koracima u zavisnosti od napredovanja te krize i da djelujemo kao snažan tim, a to je ono što je najvažnije za sigurnost naših građana. Danas je bio niz sastanaka ponovo u vladi vezano uz nove mjere ekonomske koje vlada priprema. One bi danas već trebale biti u Saboru, ako se ne varam. Pa ja očekujem da ćemo imati vrlo brzo sjednicu vlade gdje će se te mjere prezentirati na razini vlade i uputiti u Hrvatski sabor. One su poglavito vezane za potporu gospodarskim sektorima koji već jasno imaju gubitke uslijed krize. Ali isto tako i prevenirajući određene aktivnosti, ali i gledajući nekoliko koraka unaprijed, dakle gdje sve država može sudjelovati u smanjivanju efekta same krize, kako ne bi nijedan naš gospodarski subjekt do te mjere osjetio krizu da ima posljedice za otpuštanje radnika,
Dakle, detektirali smo točno koje su to pozicije, koje su to gospodarske grane, koji su to sektori i upravo ciljano se ide sa mjerama kako bi se smanjio efekt i utjecaj na gospodarski sektor. I te mjere su, čini mi se, i ove i sanitarne i mjere civilne zaštite su dobro prihvaćene među građanima. Hoće li HDZ uspjeti oporaviti, hoće li vam to pomoći da oporavite rejting nakon svega ovoga što se događalo u stranci? I zanima me još je li moguće da ova kriza sad utječe na datum parlamentarnih izbora? Dakle, ponovit ću, ne želim prejudicirati što će se događati, kao i sami datum parlamentarnih izbora, to je nezahvalno. Što se tiče naših aktivnosti, usmjereni smo na provedbu svih mjera koje su vezane za preventivno djelovanje i učinak, negativni utjecaj na naše građanstvo, a glede same krize. Dakle, to je ono na što smo trenutno fokusirani. Uspješno se nosimo za sada sa tom krizom. Uvjeren sam, uvažavajući organizaciju i osoblje koje je težišno usmjereno, odnosno koje se bavi tom tematikom, da ćemo se i nadalje uspješno nositi i da ćemo prevladati tu krizu. Moram se prisjetiti našeg Domovinskog rata i svega onoga što smo imali tada uslijed velikosrpske agresije, naše organiziranosti, našega pristupa. Tako je i danas uslijed ovih novih oblika kriza, ali pokazatelj je da Republika Hrvatska ima potencijale, da Republika Hrvatska ima dobro ustrojeni sustav koji se može nositi s tim krizama i da ćemo na taj način i nastaviti. HDZ-ov rejting hoće se oporaviti? Što se tiče rejtinga, ja vjerujem da će nakon ovih provedenih unutarstranačkih izbora rejting Hrvatske demokratske zajednice rasti. Ministre Medved, hvala vam na gostovanju. Iscrpili smo današnje teme. Vama, dragi gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.